izvan mreže. Dobro, Striker, smiri se. Sve je u redu. Tko je tamo? Pokaži se! Kloni se svjetla. Zašto je mali Stickbot poput tebe tako daleko od mreže? Zalutao si? Ili si došao umrijeti kao svi ostali? Požalit ćeš što si se namjerila na nas. Evo ti! Želiš se igrati? Hrabriji od prošlog. Možda te poštedi. Ili te mogu rasjeći na dijelove i vidjeti koliko ti treba da umreš. Više ne bježim. Više nikad nećeš nauditi Stickbotima. Daj me, nemoj sesati! Dobro, Stickbote, igrat ćemo jednu igricu. Ako pobjediš, pomoći ću ti. Ako izgubiš, umrijet ćeš. Dobro, samo daj! U sljedećoj epizodi izvan mreže.